U ovom videu pokazujem kako možemo optimizirati svoj disk i očistiti nepotrebne datoteke. Čišćenje diska pomaže nam osloboditi prostor na disku tražeći datoteke koje bez rizika možemo izbrisati. Možemo izbrisati samo neke ili sve takve datoteke. Disk je mehanički uređaj koji znatno utječe na performanse računala. Zato ga valja redovito optimizirati kako bi brže radio. Postupak optimizacije diska uključuje defragmentaciju diska, premještanje datoteka tako da im disk može brže pristupiti i čišćenje diska, brisanje nepotrebnih datoteka koje se skupljaju na disku i usporavaju računalo. O defragmentaciji diska govorila sam u ranijem videu, a sada ću nešto više reći o čišćenju diska. Čišćenje diska daje nam prijedlog datoteka koje možemo ukloniti bez problema, a postupak je sljedeći. Gumb Start, svi programi, pomagala, alati sustava, čišćenje diska. U dijaloškom okviru biramo disk koji želimo očistiti, biram C, potvrđujem, slijedi procedura izračuna prostora koji će se osloboditi brisanjem i pojavlja se dijaloški okvir čišćenje diska gdje se nalazi popis, odnosno prijedlog datoteka koje možemo izbrisati, odnosno ukloniti kvačicu ako ne želimo izbrisati. Potvrdit ću su u redu, potvrđujem brisanje datoteka i slijedi procedura uklanjanja nepotrebnih datoteka. To je jednostavno čišćenje diska. Temeljito čišćenje diska možemo obaviti služeći se dodatnim osobinama ovog uslužnog programa. Gumb Start, svi programi, pomagala, alati sustava, čišćenje diska, diska C, potvrđujem, procedura izračuna prostora koji će se osloboditi nakon čišćenja. I u dijaloškom okviru čišćenje diska biram počisti sistemske datoteke. Na disku C potvrđujem izračun prostora koji će se osloboditi na disku C nakon čišćenja. U dijaloškom okviru čišćenje diska biram karticu dodatne mogućnosti jer ona sadrži dva područja koja nam pomažu pri obavljanju dodatnog čišćenja. U prvome možemo ukloniti instalirane programe koje ne koristimo. Kliknut ću na čišćenje. Otvara se dijaloški okvir s popisom programa. Možemo označiti neki od njih koji nam ne treba i deinstalirati. Drugo područje, možemo ukloniti sve točke vraćanja dobivene alatom System Restore, osim posljednje. Kliknut ću na čišćenje i mogu odabrati brisanje svih točaka vraćanja osim posljednje. Ja ću odustati. Drugi način kako možemo očistiti disk jeste gumb Start, klik na računalo i u prozoru u dijaloškom okviru desni klik na disk koji želimo očistiti. U padajućem izborniku biram naredbu svojstva i u dijaloškom okviru čišćenje diska. Otvara se dijaloški okvir čišćenja diska s popisom, odnosno prijedlogom datoteka za brisanje. Potvrđujem su u redu, potvrđujem brisanje datoteka, čišćenje nepotrebnih datoteka i procedura je napravljena, datoteke su očišćene.